sigurno. Nema sigurno. Sve to znamo unaprijed. Neće ništa krucijalno promijeniti. Ali to je nekako pravo na izričaj. Dakle, kažem, to me podsjeća kao kad smo u osmom osnovnoj, već smo bili veliki, a mali, a mali, a veliki, onda bi dobili popodne na ta 2-3 sata ključa profesora iz tjelesnog, da sami unutra igramo košarku, da ništa ne razbijemo i da onda predamo ključa. Prema tome, sjednite, raspravljajte, imate nekakve zaključke, to očito stranku koja je na vlasti i one koji sretno i veselo daju ruke, neće pokolebati u, odnosno, predsjednika vlade, koji se isključio predsjednik vlade. To stvar je one man show. Dakle, to je baš one man show. Mislite li da će ovaj vaš potez možda narušiti pregovore oko čelnog čovjeka ovdje? Ne znam, ne znam, moguće. A šta da radim? Dobro, šta da pretpostavim jednu drugom, da kažem sad neću raditi to zato što pregovaramo o VSO-i. Mislim, to su sve važne stvari, dakle, netko ko prilazi razgovor i dogovor sa minimumom, sa onom nukleusom dobre volje, bi te stvari trebao odvajati. Dakle, ja nemam svoje kandidate, niti sam ih javno isklicao. Ja ne znam da, suradnici su sjeli za stol, ali premijer nije propustio još dva puta reći da on ima svog kandidata. Ubijaš čovjeka, ej, režeš mu ono, ruke i noge, figurativno. Ne možeš imati svog kandidata, posebno vojnika. I ne možeš ići u javni sa njegovim imenom. Taman da je najbolji kandidat, da nema boljega, da se nikad bolje rodio nije. Ne može tako. I to je svakom jasno. Jasno je zato što je vrlo jednostavno za shvatiti. Jasno je zato što je to praksa koju provodimo već godinama, da bi sve jasno. A ti hoćeš na silu. Uvijek postoji i kontrasila. Još nešto? Okay.